Dobar dan, ja sam Ivana Dumančić, višestruka državna prvakinja. Ja sam Bruna Dumančić, prvakinja, viceprvakinja Europe te državna prvakinja. Danas ćemo pokazati specifičan taekwondo trening za borbe. Trening ćemo započeti sa specifičnim vježbama kretanja za zagrijavanje. Prva vježba je step naprijed nazad. Dva naprijed, dva nazad. Dva naprijed, korak naprijed, dva nazad, korak nazad. Isto kao prethodna vježba, samo da damo priprema koljeno. Step natrag, koljeno naprijed. Dva stepa natrag, nošenje noge naprijed. Nakon specifičnog taekwondo zagrijavanja, slijede vježbe za razgibavanje. Za početak ćemo vrtiti glavom. Druga strana. Desno, lijevo, naprijed, nazad, sad ćemo vrtiti rukom, sa druge ruka, nazad, druga unazad, obje naprijed, nazad, sa slijede kukovi, druga strana, sa desno nogo naprijed, druga noga, raširit, desna noga, sredina, lijeva noga, sad skupit noge, sad desnom nogom iskoračimo. Stežemo zadnje dvije noge. Sad sve to ponovimo drugom nogom. Sad ćemo sjesti u preponski sjest. Zadržati nogu. Sredini. Sad ćemo zadnju nogu staviti kontra 90.
Pušti se. Sada će mi to sve pogoditi drugom kapom. Da baš ne mogu. Dobro. Sada ćemo skupiti nogu i uvatiti prste. Sada ćemo mrziti zlobom. Koljeno. Sada ćemo uvatiti rukom prste. Možete prema nazad. Ne spružite. Sada ćemo sve to ponoviti drugom nogom. Prva vježba je priprema za kružni koji ćemo napraviti 3 serije po 10 ponavljanja. Druga vježba je podizanje prednje noge. Treća vježba je kruženje prednjom nogom. Četvrta vježba će ostati ista, ali u drugom smjeru. Peta vježba je bočni bez puštanja noge.
Šesta vježba je kružni bez spuštanja. Posljednja vježba je nerio bez spuštanja. Nastavljamo s izvođenjem borbenih tehnika, svaku vježbu ponavljamo 10 puta s razmakom od 5 sekundi između udaraca te ponavljamo sve 2 puta. Prva vježba je kružni tijelo-glava. Druga vježba je kružni u glavu, bočni u tijelo. Treća vježba je bočni u tijelo, nerije u glavu. Četvrta vježba je nerio kružni u glavu. Zadnja vježba je kvačići kružni u glavu. Trening završavamo s vježbama i stezanja, svaku ćemo izvoditi 2 puta po 1 minutu sa 30 do 60 sekundi odmora.
Hvala vam što ste trenirali s nama. Budite ustrajni i redoviti u svojim treninzima kod kuće kako bi se što lakše vratili u trenažni proces. Ostanite kod kuće!